Veliki kip Krista Otkupitelja koji se uzdiže nad zaljevom brazilske metropole velebni je simbol vjere. Na njemu gledamo Isusovo srce puno ljubavi za sve bez razlike, a njegove se ruke šire da zagrle sve. Budite Isusovo srce i ruke, svjedočite njegovu ljubav i postanite novi misionari nadahnuti ljubavlju i ljubaznošću, poručuje mladima Sveti Otac. Živimo u posebnom povijesnom razdoblju u kojem nam tehnički napredak nudi posve nove mogućnosti pozivanja ljudi, ali i globalizacija tih odnosa bit će pozitivna i pomoći svijetu da raste u ljudskosti, jedino ako će se temeljiti na ljubavi, a ne materializmu. Navještanje Boga dragocjeni je dar koji možete pružiti drugima, posebice danas, kada je mnogim mladima potrebno svjetlo vjere jer ne vide jasno na svojem putu, piše u poruci Papa Benedikt. Ako čovjek zaboravi Boga, gubi nadu i biva nesposoban ljubiti bližnjega. Da bi postali istinski svjedoci misionari, morate upoznati vjeru crkve. Nužno je poznavati to u što se vjeruje, da se može navještati, poručuje Papa mladima, te navodi dva područja u kojima navještanje evanđelja ima biti još pozornije, internet i mobilnost. U poruci zdravstvenim djelatnicima koji su se ovih dana sastali u Vatikanu na 27. međunarodnu konferenciju, Sveti Otac ističe kako zdravlje nije roba, već zajedničko dobro i kao tako nije namijenjeno manjini, već svima. Bolnice i zdravstvene ustanove moraju razmišljati o obnovi vlastite uloge ako želi da zdravlje ostane zajedničko dobro koje treba jamčiti i braniti, rekao je Papa, dodavši da načela supsidijarnosti i solidarnosti moraju provoditi i sve države u okviru zdravstvene politike.